Somos Biljavars. Ne mogu podnijeti ove svjetla, Nat. Toliko sam se navikla na svjetla pozornice. Pod ovim svjetlima si naučila sve što znaš, Ludmila. Gledaj, Nat, ja blistam otkad sam se rodila, a blistala sam i prije nego što sam se rodila. Ludmila, jesi li bolje? U Europi sam bila puno bolje. Ja govorim o tvojoj nesreći. Ne, to nije bila nesreća, bila je to agresija, Violeta, ne poriči to. Možeš li se prestati svađati na trenutak jer znamo da je to bila nesreća? Gledaj, ja se ne svađam s tobom. Obje jako dobro znamo da to nije bila nesreća. I znaš što, Vilu? Neće na ovome ostati. Već će ovo proći. Bok, ljubavi. Tako sam sretna što je sve u redu. Nemoj me više nikada pustiti, molim te. I ja sam sretan. Ej, Diego, stani! Jesi li uspio nazvati ljude za predstavljanje? Da, zvao sam, ali još uvijek nemaju termina. Baš nemamo sreće. Ne mogu vjerovati da nismo dobili mjesto za predstavljanje. Dobro, smiri se. Znam za jedno mjesto gdje ćemo se moći ubrzo predstaviti s bendom. A daj, reci mi odmah. Želim znati gdje? Još uvijek ti ne mogu reći. Želim tu vijest podijeliti sa svima. Ama ne, zašto ne možeš? Sada ćeš biti tajanstveno oko svega kao i oko Marka. Ništa mi nećeš što se događa sviđati. s Markom? Što se događa s Markom? Čuo sam kako razgovarate. Na kraju ti je rekao? Mislim da se ništa ne događa. Zašto? Kako to misliš ništa? Marko je jako čudan. Istrpio se na turneji, stalno izlazio iz hotela. Kako ne razumiješ? Pitaću ga, ali meni se ne čini tako. Diego, ozbiljno ti govorim. Između nas. Ne misliš da se čudno ponaša? Gledaj, turneja nas je malo izbacila iz ritma. Može biti da smo se ponašali malo drugačije, ali ja jako dobro poznajem Marka i znam da nema razloga za brigu. Idemo, molim te. U redu.